Eksplozivna vijest. Pripremite se za iznenađujuće otkriće koje su navijači Hajduk Splita dugo iščekivali. Značajna svota novca uskoro će stići u klub na potpuno neočekivan način. I to, dragi moji, je velika vijest. Ne propustite se pretplatiti na kanal kako biste bili u toku sa svim detaljima ove uzbudljive vijesti. Budite pripravni, jer ovo nećete htjeti propustiti. Hajde da ispričamo priču od početka. Tonio Teklić je spreman napustiti Varaždin i nastaviti svoju karijeru u Trabzonsporu. Turski klub je postigao dogovor s hrvatskom Prole Agueom i uskoro ćemo imati službenu objavu. Unatoč interesu nekoliko klubova, poput grčkog PAOK-a i škotskog Aberdeena, sve ukazuje na to da će bivši bliznjak Hajduka krenuti putem Nenada Bjelice. Teklić je sezonu 2021-2022 proveo kao posuđeni igrač u Varaždinu od strane Hajduka, a prošlog ljeta je službeno postao igrač Varaždina. Noseći dres sjevernog hrvatskog kluba, odigrao je 74 službene utakmice, postigao 13 golova i pružio 9 asistencija. Očekuje se da će odšteta za ovog igrača iznositi 1,2 milijuna eura, pri čemu će dio tog iznosa pripasti Hajduku zbog ugovorne klauzule od približno 40%. To znači da će klubska blagajna primiti dodatnih 480.000 eura. Uživate li u ovim novostima do sada? Onda ostavite svoj like kako ne biste propustili nijednu informaciju i nastavite pratiti detalje ove iznenađujuće vijesti. E pa, društvo, sada želimo čuti vaše mišljenje o ovoj svoti novca koja stiže u naš voljeni klub. Ostavite svoj komentar u nastavku i nemojte zaboraviti se pretplatiti na kanal kako biste primali nove informacije o Hajduk Splitu. Do sljedećeg puta.